Nastavlja se tradicija jesenskog sajmovanja u Osijeku duga već četvrt stoljeća. 25. izdanje Osječkog jesenskog sajma donosi mnoštvo sadržaja, najavljuju organizatori. Naglasak će i ovoga puta biti na poljoprivredi i prehrani, a u sklopu sajma bit će održane izložbe ženskog i braniteljskog poduzetništva. Ono što je bitno reći da Osječki sajam služi kao platforma za poticanje gospodarstva, da smo mi tvrtka koja podiže vidljivost svim ovim izlagačima, a izlagača je oko 200, tako da potpuno je popunjen prostor. Sve kreće u petak u 10 sati, a svečano otvorenje je u 11.30. Sajam se održava pod pokroviteljstvom Ministarstava poljoprivrede, gospodarstva, regionalnog razvoja i fondova Europske unije, Osječko-baranjske županije i grada Osijeka. Ono što je nama u gradu Osijeku bitno, da mi pokušavamo pronaći razne načine kako poduprijeti razvoj i opstanak naših poduzetnika. Mi imamo to kroz naše potporne institucije dosta dobro provedeno. Ono što je nama jako bitno i iz godine u godinu zapravo to nastavljamo raditi je pružati podršku svim poduzetnicima koji žele izlagati na sajmovima. Osječko-baranjska županija je prepoznala davno važnost sajamskih manifestacija, dokaz tome je izgradnja novog gospodarskog centra koji je novi sajamski prostor, upravo zato da poduzetnici i svi oni koji imaju svoje proizvode ili usluge izlažu i na taj način ostvare rezultate na tržištu. Izravan kontakt na sajmovima je i dalje, unatoč suvremenoj digitalnoj komunikaciji, najbolji način tržišnog poslovanja, zbog čega i Osječki sajam ne gubi na važnosti. Ove godine obuhvatit će i bilateralne susrete i grupnu izložbu mađarskih gospodarstvenika. Drago mi je što CED već 10. puta ima priliku organizirati nastup mađarskih firmi na Osječkom sajmu. To je i za nas jedan jubilej. Ove godine smo uspjeli 5 mađarskih tvrtki dovesti na sajam koji će ovdje izlagati uz CED, koji će također na istom štandu biti prisutan. A prisutni će na sajmu biti i domaći pčelari koji će glavninu svojih aktivnosti imati u petak. Ove godine ćemo sudjelovati u mednom doručku gdje ćemo servirati djeci naše osnovne škole medni doručak i ja predlažem da to bude u buduće jedna tradicionalna manifestacija na svakom sajmu, a u popodnevnim satima organiziramo predavanja za sve pčelari zainteresirane po pitanju pčelarstva, pogotovo što će biti i mogućnost da se prepozna način kvalitetnog domaćeg meda, znači preko HAPIH-a koji daje i jamči znači kvalitetu meda. Sajam će biti otvoren od 10 do 19 sati uz besplatan ulaz i parkiranje kao i svih prethodnih godina.